Dobar večer, poštovani. Ono što slijedi u dnevniku Osječke televizije u kratkim crtama pogledajte u idućim sekundama. 60-ak poslodavaca s velikim očekivanjima došlo u Osijek na dane poslova u turizmu. Prošle sezone od 22.000 zaposlenih čak trećinu činili Slavonci. 30-ak tisuća ljudi iz Slavonije i Baranje, zahvaljujući samozapošljavanju i prekvalifikacijama, više nije u evidenciji HZZ-a. Dio osječkih gospodarstvenika i dalje nepropisno odlaže otpad, a problem bi lako i legalno riješili sklapanjem ugovora s Unikomom. Iako su prije nekoliko godina polovicu sezonske radne snage u jadranskim odredištima činili Slavonci i Baranjci, situacija se počela znatno mijenjati. Nekoliko je razloga za to, a najznačajniji svakako potplaćenost, tako da je prošle godine postotak pao na svega 30-ak. Ipak poslodavci su poučeni iskustvom, počeli više cijeniti kvalitetnog i vrijednog radnika, pa su zato s velikim očekivanjima došli i na dane poslova u turizmu. Kvalitetan turistički proizvod zasigurno čini i kvalitetan radnik, ali i zadovoljan. A Slavonci su to prestali biti posljednjih godina kada je u pitanju sezona na jadranskim turističkim odredištima. Priličan broj neugodnih iskustava od uvjeta rada do plaće utjecao je na smanjenje odlazaka na Jadran. Ipak, od 22.000 zaposlenih u sezoni prošle godine, čak trećinu su činili upravo Slavonci. 60-ak poslodavaca koji su došli na dane poslova u turizmu nadaju se privući radnike već sada i bezbrižnije ući u sezonu. Kuhari, konobari, sobarice, spremačice, recepcionere, mornare, animatore, tako. Uglavnom, znači, sve što je vezano za ugostiteljstvo, turizam. Kakvi su uvjeti koje treba netko ispuniti? Je li potrebno radno iskustvo? Gledajte, uvijek je poželjno da se ima neko radno iskustvo. Ne mora biti ni veliko, jer svjesni smo situacije da to ne možemo više tražiti u tom obimu, ali spremni smo i na edukaciju. Očekujemo od sajma da će nam se dosta ljudi obratiti, da će uzeti letke, da će se raspitati za posao, jer je jako teško naći djelatnike, zaista jako teško. Što konkretno trebate od djelatnika? Jedan jedini i osnovni uvjet je tečno engleski jezik. Mm-hmm. Da. Iskustvo nije bitno zato što sve se da naučiti, znači posao nije nešto pretjerano kompliciran, tu su poslovi čišćenja i rad na recepciji, ali kažem, ono, najbitniji nam je taj engleski jezik jer je kompletna komunikacija upravo na engleskom jeziku. Iz godine u godinu povećavaju se kapaciteti, a time raste i potražnja radne snage. Svoju priliku za zapošljavanje na danima poslova u turizmu potražili su brojni Slavonci i Baranjci. Došao sam da nađem posao. Ja sam po struci informatičar, ali pošto tu baš i nema više za mene posla, došao sam za turizam. Što ste spremni raditi? Bilo što. Imate nekog iskustva u nekom od tih djela? Ne, nemam iskustva u turizmu, ali imam iskustva u nekim poslovima koje oni traže, pa možda se nešto nađe. Što konkretno tražite? Što biste voljeli raditi? Pa kao sobarica ili u hotelu, da. Servirka. Imate iskustva? Pa bila sam već 2 sezone, prošle 2 sezone sam bila. Da. Kako je bilo? Bilo je dobro zapravo, da. Pa najbolje je bilo to što smo bili blizu mora, pa onda kao plaćeni godišnji. Super, jeste zadovoljni ponudom ove godine? Jesam, da. Ministar turizma mišljenje je da je naša usluga kvalitetna prvenstveno zbog domaće radne snage. Plaće u 3 godine u turizmu su rasle negdje u ugostiteljstvu oko 13%. Dakle, to je najveći iskorak. Prije toga u 4 godine bivše vlade negdje ne više od 3 do 5%, naše 13%. U turizmu će ove godine negdje raditi oko 150.000 ljudi. Dakle, svake godine negdje više između 5 i 10.000 povećanje, ovisno o podizanju kvalitete. I ove godine imamo investicija negdje oko 1,76 milijuna eura. To znači više od prošle godine. S obzirom da na istoku zemlje, ali i čitavoj Hrvatskoj, postoji nesrazmjer između potražnje na tržištu rada i strukture nezaposlenih, Hrvatski zavod za zapošljavanje poduzima određene korake. To je obrazovanje nezaposlenih osoba, gdje smo mi u protekle 3 godine obrazovali ciljano za ta deficitarna zanimanja negdje oko 3.500 osoba za turistička zanimanja i u planu nam je za ovu godinu negdje oko 2.000 osoba obrazovati za nedostajuća zanimanja u turističkim djelatnostima, a isto tako podići razinu znanja stranih jezika, negdje na planam je negdje za 1600 osoba. Ministar Cappelli je naglasio kako su dani hrvatskog turizma pokazali da se i kontinent budi. Da oni neće biti ti koji će uvijek juriti i tražiti posao, nego da će raditi u svojoj zemlji, to jest u svom dijelu zemlje, dakle u Slavoniji, da će nuditi svoje proizvode, svoj smještaj. Svake godine imamo povećanje turista upravo u ovom dijelu Slavonije između 7 i 10%.
Nadam se da će to biti signal da se što više zapošljavaju i ostaju tu doma na svom području, a ono što ne budu našli tu posao uvijek će biti dobri, cijenjeni i više nego cijenjeni dolaskom u bilo kojoj drugoj županiji. Po tom pitanju pomake se trude napraviti i grad Osijek i Osječko-baranjska županija. Ono što je nama cilj i kao gradskoj upravi nastaviti razvijati one potpore prema poduzetnicima usmjerene turizmu, ne samo zbog jačanja konkurentnosti, nego i onaj dio koji potiče zapošljavanje upravo djelatnika koji dolaze iz tog sektora. Nekad je 50% radne snage na Jadranu upravo su bili Slavonci, Baranjci i Srijemci, no taj se postotak sada bitno smanjio, svega je 10 do 15% ljudi koji iz Slavonije, Baranje i Srijema odlaze na Jadran. Zašto? Vjerojatno materijalni status nije bio ekvivalent onoga što su naši ljudi odrađivali kada je u pitanju Jadran, i ja mislim da to je jedno dobro upozorenje i hotelskim kućama i svima onima koji se bave sa turizmom. Želeli dobar turistički proizvod, moraju adekvatno platiti i radnu snagu. Dani poslova u turizmu bit će održani i u Zagrebu 22. te Splitu 31. siječnja. 846 milijuna kuna ulaganja su HZZ-a u samozapošljavanje i prekvalifikacije oko 30 tisuća ljudi na području 5 slavonskih županija. Istaknuto je na prvoj regionalnoj konferenciji tržišta rada Slavonije, Baranje i Srijema. Potvrđen je i nastavak već uhodanih projekata kao što je Zaželi, te osobnih asistenata koji se financiraju iz Europskog socijalnog fonda. Razvijaju se i novi projekti za mlade, Nađi me. Nezaposlenost je dalje jedan od najvećih problema u Hrvatskoj, a kako bi se smanjio broj nezaposlenih, Vlada Republike Hrvatske ulaže više od milijardu kuna u mjere aktivne politike zapošljavanja koje će obuhvatiti oko 26 tisuća osoba. I za proteklo razdoblje od 3 godine gdje je Hrvatski zavod za zapošljavanje glavna pokretačka alat na tržištu rada ispred i Vlade i resornog ministarstva, mi smo do sada na području 5 slavonskih županija uložili negdje oko 846 milijuna kuna, gdje je proteklo kroz sustav negdje oko 30 tisuća osoba. Smanjenje nezaposlenosti osigurali su i projekti financirani iz Europskog socijalnog fonda, pa je u zapošljavanje na području 5 slavonskih županija ukupno uloženo 1.200.000 kuna. Upravo stimuliramo one krajeve Republike Hrvatske koje imaju možda niže indekse razvijenosti, potičemo to kroz samozapošljavanje, potičemo kroz ostale mjere. Za mlade smo mjeru stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa zamijenili sa mjerom pripravništva i nadamo se da ćemo na taj način više aktivirati radnu snagu. Najavljeno je i pokretanje novih projekata za mlade, Nađi me, a kroz Europski socijalni fond pokrenut će se projekti vrijedni 2 milijarde eura. Zaželi druga faza, evo možemo reći da smo uspjeli naći sredstva, tako da svi oni koji imaju ugovore koji im istječu ove godine će se moći javiti na natječaj i dobiti sredstva za nastavak programa, tako da žene koje trenutno rade i koje žele nastaviti posao neće ostati, znači, na ulici ili bez posla. Također osobni asistenti ćemo nastaviti treću fazu gdje će, znači, osobe sa potrebama za osobnim asistentima isto također imati mogućnost nastaviti te ugovore. Uz visoku stopu nezaposlenosti Hrvatska i dalje ima manjak radne snage, pa se i ove godine povećava kvota radnika stranaca. Vlada je odobrila 78 tisuća novih radnih dozvola, naravno one se najviše odnose na turizam i graditeljstvo, tako da je to nama, cilj je nama u stvari Hrvatskog zavoda za zapošljavanje pokrenuti što veću broj domaće radne snage. Jedna od najpopularnijih mjera HZZ-a je samozapošljavanje, a sada će oni koji se odluče preuzeti posao u svoje ruke dobiti još veća sredstva. Povećanje poticaja za samozapošljavanje sa 70 tisuća kuna na 75, 85 ili 100 tisuća kuna. Dakle, to su mjere u kojima želimo potaknuti nekakav razvoj poduzetništva, obrtništva, razvoj zapravo nekakvog samozapošljavanja i eventualno sve one koji imaju želju uključiti se u poduzetništvo, da im mi taj prvi korak učinimo lakše. U posljednje 3 godine oko 30 tisuća osoba je pokrenulo vlastiti posao, za što su dobili 960 milijuna kuna potpora. Po pitanju odlaganja otpada Osječani poštuju komunalni red i dobro su upućeni u načine zakonitog odlaganja otpada. No iz Unikoma apeliraju na dio gospodarstvenika koji i dalje nepropisno odlaže otpad, a problem bi lako i legalno riješili sklapanjem ugovora s Unikomom. Ilegalnim bacanjem otpada uz ili u tuđe kontejnere riskiraju velike kazne, posebno jer su krenule inspekcije Ministarstva zaštite okoliša.
poznato je kako su divlje deponije karcinomi ekologije. Na području Osijeka njihov je broj zadnjih godina u padu. Izbrojati se doslovno mogu na prste i nisu u samome gradu. Mi na području grada Osijeka imamo nekih 10-15 divljih deponija u zadnjih nekoliko godina. Znači to se sve na taj broj, to su čak deponije koje nisu ni u urbanim sredinama, nego su negdje van grada, ali administrativno pripadaju gradu, recimo između Tenje i Osijeka, van Brijesta, na S-cesti, tako. Mi to kontroliramo, to nisu nekakve velike količine. Rijetke deponije saniraju se promptno, a izdvojena godišnja proračunska sredstva pokrivaju sve potrebe za to. Činjenica da Osijek godišnje izdvaja 200.000 kuna za sanaciju divljih deponija, s obzirom na naš proračun i na veličinu našeg grada, vidi se da se ne radi zapravo nekakvom alarmantnom stanju. I što ste rekli, najbitnije je da je to ipak u jednom stabilnom, ali konstantnom padu kroz nekoliko zadnjih godina. U Onikomu zaključuju da građani uglavnom poštuju komunalni red, te da su dobro upućeni u sve načine zakonitog i legalnog odlaganja otpada. No iz Unikoma su apelirali na gospodarstvenike, od kojih pojedini i dalje nepropisno odlažu svoj otpad. Ovim putem apeliram i na gospodarstvenike, to je nešto na što trebamo staviti malo veći naglasak. Primjer toga su hrpe nepropisno odloženog otpada oko kontejnera, primjerice na ovoj lokaciji na Sjenjaku. Gospodarstvenici koji su pošteno zadužili kontejnere počeli su ih ključati i tako onemogućili drugima da ilegalno koriste njihove kontejnere. Poznat nam je taj slučaj. Tu se zapravo dogodilo upravo ovo o čem sam govorio, dakle korisnici su prepoznali način na koji funkcionira naša usluga i tamo imamo slučaj da su gospodarski subjekti koji su zadužili kontejnere stavili iste u bokseve ili ih počeli ključati, tako da onemogući zapravo pristup svima onima koji te kontejnere ne duže. Oni su dakle shvatili da su godinama možda plaćali tuđe smeće, oni to sad ne žele raditi, sada se događa situacija da netko tamo ostavlja razne vrste otpada, najgore od svega što dosta tog otpada čine plastične folije, kartonska ambalaža koja je zapravo reciklabilna, dakle koja ne bi tamo trebala uopće završavati, na koju imaju pravo da nam se javi da ih mi odvezemo. Evo, to je čista situacija. Ovim putem apeliramo na gospodarstvenike da nam se jave u slučaju da imaju reciklabilnog otpada kojeg treba odložiti, kojeg treba predati. Ti pojedinci bacaju kartone i folije uokolo, nagrđujući čistoću grada, ali i riskirajući velike kazne. Krenulo se naime inspekcije Ministarstva zaštite okoliša, ali i komunalni redari grada će pojačano kontrolirati situaciju kako bi otkrivali počinitelje i kažnjavali ih. A od ožujka na prikladan i zakonit način svoj će otpad moći odlagati i stanovnici općine Čepin. Naime, do tada bi trebalo biti dovršeno reciklažno dvorište. Ovaj je projekt financiran iz kohezijskog fonda, a vrijednost javne nabave je 3 milijuna i 260 tisuća kuna. Unatoč zimskim uvjetima u završnoj je fazi izgradnja više od 3,5 milijuna kuna vrijednog reciklažnog dvorišta u sklopu gospodarske zone Čepin. Ovaj značajan projekt sufinanciran je od strane Ministarstva zaštite okoliša i energetike i drugih fondova u 90%-tnom iznosu, a on je jedan od najvažnijih preduvjeta za planirano ovogodišnje oživljavanje čepinske gospodarske zone. Skoro 3 milijuna, znači je direktni povrat, znači iz raznih fondova, ostatak od 200 i nešto tisuća kuna, znači će biti financiran iz općinskog proračuna. Veliki iskorak, znači ono što radi općinska uprava na čelu normalno sa mnom i sve što će donesti taj projekt kroz razvrstavanje, znači recikliranje otpada koje danas završava u kontejnerima, koje završava na deponiji odlagališta. Odlaganje razvrstanog otpada kao što su stari papir, metal, staklo, plastika i tekstil u konačnici je preduvjet za zaštitu prirode i okoliša te važan segment oživljavanja gospodarske zone. Radit će jedna osoba. Upravljanje reciklažnog dvorišta bit će povjereno tvrtki Komunalac d.o.o. Radit će se znači parni datumi prije podne, neparni poslije podne, naravno i vikendom, odnosno subotom do podne. Cilj nam je znači da sav taj glomazni otpad koji danas završava na deponijama da se što više razvrstava. Dakle, sve osim građevinskog otpada bit će moguće odložiti na novom reciklažnom dvorištu u Čepinu, a građani će na vrijeme saznati i kako ga odložiti. Najvjerojatnije će to biti kako u Osijeku da svaki znači korisnik, odnosno mještanin općine Čepin ima karticu da može ući, da se registrira, evidentira i da se zna ko je šta donio od otpada. Besplatno? Naravno, besplatno, da.
Važno je reciklirati i pravilno odlagati, jer to ima utjecaj i na nas. U konačnici najviše će donijeti da se taj sav otpad u mogućnosti što je više reciklira i da se koristi, znači, i da se od njega nešto proizvede. A da ne završi na deponi i da ne onečišćavamo vode. Svi znamo da gdje su deponi, odlagališta smeća, da se zagađuju podzemne vode. Kod nas su podzemne vode dosta visoke. Svi mi tu vodu pijemo i završava na kraju svega. Opet se doslovno sami sebe trujemo. Pored ovog velikog projekta, općina Čepin provela je i program izobrazno-informativnih aktivnosti o održivom gospodarenju otpada u suradnji s općinom Vladislavci. Kroz projekt smo izrađivali letke, podijelili smo po općini i vodiče o gospodarenju otpadom, zatim izrađene su slikovnice, bojanke, sve kako bi naši mještani bili upućeni u to kako razvrstavati otpad. Službeno otvaranje Čepinskog reciklažnog dvorišta bit će u ožujku ove godine, kada će građani imati priliku po prvi puta odložiti otpad i pravilno ga razvrstati na trenutno najboljem mjestu za to. Proglašeni su i predstavljeni najbolji studentski video uraci na temu suzbijanja i borbe protiv produciranja i širenja govora mržnje te elektroničkog zlostavljanja putem medija. Pobjednički video uradak na umjetnički način pokušava dočarati problematiku govora mržnje i posljedice koje uzrokuje. Studenti medijske kulture imali su priliku okruniti zajedničku suradnju Akademije za umjetnost i kulturu, Agencije za elektroničke medije te portala medijskapismenost.hr. Njihov zadatak bio je konkretan, praktičan, a opet zanimljiv. Studenti treće godine su u sklopu kolegija Medijska pismenost i civilno društvo morali napraviti kratak video uradak na temu govora mržnje i cyberbullinga. Moram priznati da je 22 studenata podijeljeno u 7 skupina. Pokazalo jako, jako veliku svijest i jako visoku razinu shvaćanja gradiva i shvaćanja problematike i oduševljeni smo sa svih 7 videa, ali nažalost samo jedan je mogao pobijediti. A pobjednici su na umjetnički način pokušali dočarati tu problematiku, te je njih 4 zadnjih mjesec dana u fokus stavilo društvene mreže, koje su najčešći alat za elektroničko nasilje. Nekako smo htjeli prikazati, s obzirom da smo imali i muškog lika i ženskog lika i pogotovo s ovim suzama, jel, koje idu iz muškog lika, da zapravo i muški plaću i muške to povrijedi i povrijedi i taj ružan govor, odnosno govor mržnje. I djevojka kolegica Matea koja je isto sudjelovala u videu, nju smo htjeli prikazati tako s tom crnom bojom, znači da ona potpuno nestaje u toj boji i da potpuno, znači, nestaje u tom govoru mržnje koji se pojavljuje, znači, masovno na ekranu kako ona gleda, jel, okolo. Pobjednici ističu kako je ovo korak dalje u obrazovanju i napredovanju u području medijske pismenosti, a stručni žiri naglašava važnost suradnje svih društvenih dionika, obzirom da medijsku pismenost jednostavno ne možemo izbjeći. I to je jedan osnovni cilj koji smo postigli s sjajnom suradnjom između Agencije za elektroničke medije, UNICEF-a, našeg glavnog partnera, i Osječke akademije za umjetnost i kulturu. I to mora biti primjer i drugima da je bitno se uvezati, da tako kažem, postići suradnju, dogovoriti suradnju, definirati ciljeve i onda ih krenuti ostvarivati. Ciljevi se ne mogu postići odmah, ali sistematskim, strpljivim radom moramo im pristupiti, ne bi li pomogli i roditeljima, ali i svim građanima da osnaže svoju djecu, ali i sami sebi. Među stručnim žirijem je Jana Doklar, urednica portala medijskapismenost.hr, poznate web stranice koja uči o medijskoj pismenosti i svim njezinim aspektima. Ona naglašava kako se medijska pismenost treba učiti cijeli život. Iako je često naglasak bio na inicijativama koje potiču medijsku pismenost kod djece i mladih, no sve se više prepoznaje zapravo da je jednako medijska pismenost potrebna i starijim osobama, ali isto tako svim građanima. Jasno je jedno, potrebno je više raditi na medijskoj pismenosti kako bi ona dobila važnije i jasnije mjesto u obrazovnom sustavu, a ovakav način je dobar korak ka tome. Ni vikend nam ne donosi značajniju promjenu vremena. Prevladavaće umjereno do pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu, koja će u kopnenoj Hrvatskoj postupno prijeći u susnježicu i snijeg. U istočnoj Slavoniji u prvom će dijelu dana biti magle. Vjetar će biti slab u većini predjela sjeveroistočni, na krajnjem istoku jugoistočni. Jutarnje temperature zraka u kopnenom će se predjelima kretati od -3 do 1 stupnja, a najviše dnevne pak između 0 i 4 Celzijeva. Bilo bi to sve što smo pripremili za Dnevnik. Hvala vam lijepa na gledanju i lijep pozdrav. Ugodan vikend.